Dragi gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu kroniku Zagrebačke županije. Županijski poduzetnici i OPG-ovci u Svetom Ivanu Zelini dobili su priliku besplatno se educirati na poslovnom uzletu, a komunalna društva s područja Zagrebačke županije sudjelovala su na stručnom skupu u Ivanićgradu. Također proslavili smo i 20. obljetnicu općine Luka. 20. obljetnicu od svojeg osnutka kao i svoj dan proslavila je općina Luka. Od većih projekata tokom tih 20 godina mi smo ponosni na plinifikaciju općine koja je praktički 90% kućanstva ima plin. Uspjeli smo napraviti jedan prekrasan vrtić sa svojim sredstvima, sa sredstvima ovoga, nekih udruga, poglavito zaklade za djecu Hrvatske, gospođa Tuđman. Kako bi život na područjima općina bio što kvalitetniji i bolji, Zagrebačka županija pomaže svojim općinama. Tako je prošle godine sagrađena i otvorena školska sportska dvorana. Zagrebačka županija sudjelovala u sufinanciranju sa preko 2 milijuna kuna. To je bio izuzetno značajan projekat za samu općinu, ali rekao bi i za Zagrebačku županiju u cjelini. Općina Luka svoju budućnost temelji na razvoju gospodarske zone u kojoj za sad posluje samo tvrtka Lagermax. Projektiramo most i cestu, ulaz u zonu industrijsku sa Zagorske magistrale. I s time bi odmah normalno podignuli zainteresiranost ljudi za dolazak u našu zonu. U projektiranje je uloženo 350 tisuća kuna, a s 200 tisuća kuna sudjelovala je županija. Ali smo i sudjelovali u nabavu informatičke opreme za jednu učionicu, pa smo također pomagali kroz društveni dom, rekao bi kroz naša obiteljska poljoprivredna gospodarstva, kroz naš odjel za poljoprivredu, što znači da evo niz aktivnosti koje idu od strane županije prema ovoj općini. Župan Kožić je na svečanoj sjednici tom prilikom pozvao sve općinske načelnike da zajedničkim snagama rade na projektima za čiju bi se realizaciju mogla dobiti financijska sredstva iz EU fondova. Prvi stručni skup komunalna društva i gospodarenja otpadom u Zagrebačkoj županiji okupio je predstavnike komunalnih društava, lokalne samouprave i stručnjake na području gospodarenja otpadom. Cilj je prenošenje znanja te razmjena iskustava između komunalnih društava s područja županije koja gravitiraju ka budućem regionalnom centru za gospodarenje otpadom. Ovim stručnim skupom žele se razmijeniti iskustva svih komunalnih poduzeća u Zagrebačkoj županiji, jer u stvari, iako već dugo vremena to traje, ali nama u konačnici predstoji jedan zajednički rad. Dakle, ja se nadam da će u skoroj budućnosti, puno o tome pričamo, konačno, da ćemo konačno i znati i nekakav centar će morati postojati nekakav način zbrinjavanja otpada, ali normalno da će u tome morati sudjelovati, a i tome se na neki način prilagoditi, sve naše komunalne tvrtke. Iako su pojedini gradovi dobar primjer gospodarenja otpadom, svi oni imaju brojne probleme, a gradska komunalna društva gube značajan novac pokušavajući dostići europske standarde. Nije samo lokalno, na jedinicama lokalne samouprave i na komunalnim društvima odgovornost i problem da ga rješavaju na terenu, već i država mora biti ta koja sve to mora posložiti i onda ćemo mi na terenu, po županijama i po gradovima i općinama to odrađivati, to je vrlo jasno. Hrvatska trenutno reciklira tek 16% odvojeno prikupljenog otpada. Taj postotak u EU je oko 50%, dok je susjedna Slovenija dostigla razinu od čak 60%. Ono što je išlo preko Fonda za zaštitu okoliša, to je nabavka opreme za odvojeno prikupljanje otpada i vozila za prikupljanje takvog otpada i reciklažna dvorišta, uloženo je oko 25 milijuna kuna. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost želi građane potaknuti na kompostiranje, a komunalna društva da u sklopu svojih odlagališta izrade kompostane gdje će prikupljeni i kompostirani bio otpad dalje koristiti u poljoprivredi ili za zelene površine. Ono što još Hrvatskoj fali, to je ona infrastruktura koja će podići
taj postotak, a radi se i o sortirnicama i o kompostanama, jer vrlo velik postotak u jednoj komunalnoj posudi se odnosi na biootpad. Jedan od glavnih problema koji se na skupu mogao čuti je taj što gradovi i općine imaju zakonsku obvezu odvojenog prikupljanja određenih frakcija otpada, a nemaju uvjete za njegovo zbrinjavanje. Posljedica toga je i nemogućnost snižavanja cijena svojih usluga prema građanima. I onda da ga bi netko preuzeo, komunalno društvo mora platiti nekome da to preuzme. A ljudima govorimo kako će to sve biti bolje, kako će sve to pojeftiniti, a naprosto ako vidite ovako odvojeno sakupljanje, osobito od vrata do vrata, to ne može biti jeftinije, a osobito iz razloga što vi još dodatno morate platiti da vam to neko zbrine i preuzme. Drugi veliki problem su deponiji koji u većini gradova u Zagrebačkoj županiji imaju kapacitete za još 2 do 3 godine. Nameće se kao jedan veliki problem šta za 2-3 godine kada se kapaciteti postojećih odlagališta popune, a mi gotovo izvjesno nećemo imati gotova rješenja. Mi ćemo još morati na njih pričekati. Mi smo dobili kao županija poziv 25. idemo u Ministarstvo zaštite okoliša, gdje ćemo onda u krajnjoj liniji dobiti upute što sad dalje da mi radimo. Vi znate da sad ne ponavljam da smo imali, da smo već bili pred studijom izvodljivosti, da smo to prekinuli zato što nismo mogli provesti na način na koji se od nas tražilo. Tek će nakon razgovora moći reći u kojem će smjeru ići gospodarenje otpadom Zagrebačke županije. Poduzetnici i obrtnici iz Svetog Ivana Zeline, ali i županije, imali su prilike sudjelovati na manifestaciji Poslovni uzlet. Radi se o 3. sezoni ovog projekta. Koji je, uvjeren sam, postao snažan alat u nastojanju da poduzetnici, naši poduzetnici i obrtnici postanu konkurentni na čitavom zajedničkom tržištu Europske unije. Kao i obično, organizatori su pripremili besplatne poslovne edukacije bazirane na aktualnim temama i radionice uz usvajanje novih znanja. Mislim da im kroz edukacije daje niz korisnih informacija od onih koji idu ka tome kako pripremiti određenu dokumentaciju za fondove Europske unije, kako se pripremiti da kroz marketinšku obradu onda prezentiraju svoje proizvode, a čini mi se da je ovog časa najbitnije na neki način prodati ono što se proizvede, iako i sama proizvodnja ima svog utjecaja. Iz godine u godinu raznim subvencijama i potporama županija potpomaže svojim obrtnicima i poduzetnicima. Potpore u gospodarstvu koje županija nudi u ovoj godini predstavio je na panel diskusiji pročelnik Damir Fašajić. Nedavno je raspisan natječaj u vrijednosti od 4 milijuna kuna. Pozivam sve one koji imaju uvjete da se prijave, da pogledaju na našoj web stranici, naš odjel za gospodarstvo, da se prijave. Potpore su bespovratni iznos od 15.000 do 100.000 kuna, ovisno o načinu projekta koji se prijavljuje, odnosno onoga što se treba činiti. Sredstva se mogu iskoristiti za otvaranje obrta, za žene poduzetnice, za kapitalna ulaganja, kao i za proizvodne i neproizvodne djelatnosti. Inače, Poslovni uzlet već godinama sudjeluje u poticanju gospodarskog rasta i razvoja, a usvajanje novih informacija i poduka demonstrira na realnim primjerima, druženje i proširivanje mreže poslovnih kontakata samo su neke od prednosti koje je zamijetilo više od 7.000 poduzetnika. Osim kvalitetnog edukativnog aspekta, polaznicima je osigurana i dobra zabava, te u sklopu manifestacije na Zelinskom trgu održan i festival poduzetništva, obrta i OPG-a. Koji je logični nastavak ovog projekta, ove godine smo ga pokrenuli, ovo je sad već 3. festival poduzetništva, obrtništva i OPG-ova, tu na trgu Ivana Starčevića, gdje obrtnici i poduzetnici Zagrebačke županije i Zeline imaju prilike i predstaviti svoje usluge i proizvode. Posjetitelji sajma mogli su kupiti domaće suhomesnate proizvode, bučino ulje, kiselo zelje, sadnice cvijeća, tradicionalne ukrase i razne ukrasno uporabne predmete, ali i proizvode od lavande sa zagorskih brega. Suhi cvijet od lavande u vrećicama, u jastučićima, eterično ulje, dakle to dobijemo destilacijom, uz eterično ulje ide i cvjetna vodnica, odnosno hidrolat lavandina, i većina artikala ovdje su napravljeni od lavandina. Lavande ima nešto manje, općenito u Hrvatskoj, i ja imam nešto manje, od toga uglavnom radi se, pakira se čaj. Inače, lovrići godišnje uberu oko 300 kg svježeg lavandina cvijeta i do 150 kg prave lavande.
Posljednji dani bili su u znaku gastronomije i sajmova. Stoga vas vodimo u Samobor gdje smo imali priliku kušati pobjedničku kobasu 29. salamijade, ali i posjetiti brojne štandove u sklopu Samoborskog proljetnog sajma. Iza nas je još jedan samoborski proljetni sajam. U dva dana na središnjem gradskom trgu u Samoboru predstavilo se 60 izlagača s raznolikom etno, eno i gastro ponudom. Koji svojim radom brinu da se održe određene tradicije upravo ne baš iz 13. stoljeća, ali i zadnjih puno godina. Tu su originalni samoborski proizvodi koji nema nigdje drugdje, koji su napravljeni po starim recepturama. Tradicijski i umjetnički obrti na sajmu prezentiraju svoje vještine izrade starih, autohtonih, tradicijskih i umjetničkih proizvoda kako bi postali nezaobilazni dio kulturnog turizma i time osigurali svoj opstanak. Jedan od takvih proizvoda su i svima poznate tradicijske drvene igračke. One su sad unatrag 10 godina pod zaštitom UNESCO-a i evo tradicija u familiji je 100 godina, radili su roditelji, ja sam naslijedila. To je ručni rad, nije to teško, je zahtjevno. Ovo sve, kad vidite, crtam ja sama. U ponudi imamo rakije i likere, voćne rakije i likere u raznim pakiranjima. Evo, poznati smo po našoj viljamovki, cijeloj krušci, medovači. Grad Samobor zajedno sa Zagrebačkom županijom brine da upravo ovakvi proizvodi ne padnu u zaborav. Inače, tradicija sajmovanja duža je od 750 godina. Ona mislim da je poticaj za razvoj i obrtništva i poduzetništva, ali ona je u Samoboru takva da praktički služi kao primjer ostalim gradovima u Zagrebačkoj županiji, ali rekao bih u lijepoj našoj. Uz brojne uzvanike sajmu je prisustvovao i pomoćnik ministra poduzetništva i obrta Mario Antonić, koji je tom prilikom istaknuo kako će resorno ministarstvo podržavati ovakve sajmove i u narednom razdoblju. Radimo velikim naporima i da ćemo ubrzo imati skraćene procedure pri apliciranju, znači na ovih europskim fondovima, i da će, znači, naši mali obrtnici minimalizirati, imati lakši pristup novcu koje je osigurala Europska unija. Inače, Samoborski proljetni sajam pokrenut je prije 12 godina. Tomislav Kapusta u kategoriji domaćih proizvođača i Josip Belak u kategoriji domaćih uzgajivača svinja dobitnici su velike zlatne šajbe 29. Samoborske salamijade. Velika zlatna šajba dodijeljena je i u kategoriji međunarodnih proizvođača, i to Slovencu Denisu Krošelju. Ponosan sam i na sebe i na obitelj i na sve. Evo, koji mi pomaže, obitelj mi je tu podrška, mi radimo tako po noćilje. Na večer kad je mir, onda mi se primimo toga i radimo. No, ne delamo nešto puno, nego tako, za svoje potrebe, malo za prijatelje i tako. Pravljenje salama pravi obiteljski posao i kod pobjednika u kategoriji domaćih uzgajivača svinja. Naime, na ovogodišnjoj salamijadi njegov sin bio je drugi, a prošlogodišnja pobjednica Samoborske salamijade upravo je supruga Josipa Belaka. Ali volja mora biti, naslijedio sam to od oca, otac od svojih. Isplativo je, ljudi gledaju da moraju zaraditi puno, ne možete puno zaraditi. Salamijadu već gotovo 30 godina organizira udruga Zlatna šajba, a ovogodišnje izdanje posebno je po tome što je ova međunarodna manifestacija dobila i 7. zemlju sudionicu, Bosnu i Hercegovinu. Na natjecanje je pristiglo 140 uzoraka salame i kobasica, a međunarodni karakter natjecanja garantira i raznolikost proizvoda. Ovako generalno mogu reći da je ovo jedna od najboljih godina ili jedna od najboljih salamijada po kvaliteti proizvoda. Ili postoje dva razloga. Ili su se već naši natjecatelji tako izvještili, ili naprosto sami već kod kuće odrede, znaju procijeniti kvalitetu, pa ono što nije najkvalitetnije ni ne donose na salamijadu. Pokrovitelji 29. Samoborske salamijade su grad Samobor i Zagrebačka županija, koja je, kako je napomenuo pročelnik za fondove Europske unije Josip Kraljičković, od početka sudjelovala u stvaranju brenda Samoborske salame. Nema ničega, ja sam toga puno prošao od tih projekata, bez natjecanja. Natjecanje samo po sebi najbrže povećava kakvoću. Konkurencija, ja ću biti bolje, moja će biti bolja, bit će, tako dalje, i vrlo se brzo, evo, ovih godina, sad duše onda imate razvoj da se iz jedne manifestacije rađaju i stvaraju neki novi proizvodi. Iz samoborskih kleti salamijada se preselila u dvoranu koja okuplja 700 uzvanika, a organizatori se trude i dalje sačuvati tradiciju, posebnosti i autohtono salama, te ju među europskom konkurencijom istaknuti po kvaliteti i izvornosti.
Vjerujem da su vam nakon ovog priloga zasigurno narasle zazubice, a ono što slijedi zasigurno će vas motivirati da odete na finu večeru i sve to zalijete dobrom kapljicom nagrađenih županijskih vinara. Zagrebačka županija je među najcjenjenijim vinorodnim krajevima u zemlji, ali je i među najboljima po proizvodnji grožđa. To su dokazali i plešivički vinari, koji su se okitili zlatnim i srebrnim priznanjima na svjetskom ocjenjivanju Portugizaca u Mađarskoj. Tako smo i testirali kvalitetu naših vina, jer kao što znate to je mlado vino koje kod nas nije baš previše cijenjeno, ali sad u svjetskim razredima dokazano je da je to vrlo popularno vino i nadamo se da će i naši kušači, odnosno gosti koji će doći u našu županiju, sve više tražiti na svoj stol vino Portugizac. Predstavilo se 11 vinara s 14 uzoraka vina. Zlato je osvojio Daniel Golubić u kategoriji mladih Portugizaca za vina iz Berbe 2015. Mi smo jedan manji dio vinarstva na Plešivice koji već dugo postoji i puno nam znači ova medalja. Daje nam poticaj da idemo dalje, da uđemo u nove sadnje. Zlatno priznanje za pjenušac Portugizec Rose iz 2014. dobila je vinarija Ivančić. Radi se o prvom takvom pjenušcu u Hrvatskoj. Njegove arome su jako lijepe, vrlo je voćan i sa malim ostatkom šećera u klasi brut, znači klasičnom metodom. Je jako, jako lijepi pjenušac koji može biti uz, znači, i kao aperitiv i uz pratnju jela, čak do deserta, znači može pratiti sve vrste jela. Ivančić je u zlato osvojio i dva srebra. Ova priznanja su dokaz da su dugogodišnja ulaganja Zagrebačke županije u robnu marku Portugizac opravdana i da su urodila plodom. Tako je u posljednjih 15 godina uloženo više od 15 milijuna kuna. Kao županija i kao upravni odjel smatramo da smo ovim načinom i ovim pristupom upravo stvorili instrumente ili alate za ovu proizvodnju na našim prostorima, a da nakon toga upravo kao što je turistička zajednica Zagrebačke županije nastavljaju primjenu tih alata u funkciji promocije naših vinara, njihovih proizvoda i sve ono što oni nude na svojim poljoprivrednim gospodarstvima. Inače, Portugizer du Monde je jedino ocjenjivanje vina na svijetu kad je u pitanju Portugizac. Festival je prije 4 godine pokrenula tvrtka Vinoliva Wine and Food Communication iz Pečuha. Ove godine smo oborili sve rekorde kad se radi o ciframa, dakle imali smo najviše država, najviše vinarija i najviše vina do sad prijavljenih. Imali smo skoro 100 vina, što je jako važno za nas, jer ima negdje oko otprilike 12-13 država gdje se proizvodi vino od sorte Portugizac. Mi smo imali već 9 zemalja ove godine, dakle to je dosta uspješno. Uz već spomenuta srebrna priznanja primili su i Dragutin Ciban, Franjo Gregorić, Branko Puščak, Poljoprivredna zadruga Plešivica, Mladina i Željko Gregorić. Kakvog je okusa brendirano vino Kraljevina Zelina iz Berbe 2015. imali smo prilike kušati na simboličnom otvaranju prve boce te plemenite kapljice. Prošla godina 2015. je bila izuzetna godina, dobra godina za vinograd. Isto tako su i dobra vina ispala. Vina jesu nešto malo alkoholnija, jača, ali evo, Kraljevina ima tu privilegiju ili ima taj jedan interni pravilnik gdje ne smije biti vina jača od 11,5 alkohola. Sa nešto više kiselina, znači svježije vino i vino koje mi volimo reći ljetno vino, znači može ga se više popit, razloga jer nije jako. Certifikat za proizvodnju ove robne marke Zagrebačke županije ima 6 zelinskih vinara koji ovo ljetno vino plasiraju uglavnom na zagrebačkom području. Glavni kupci su nam vino, wine barovi, restorani, nešto po vinotekama, ali uglavnom restorani i wine barovi. Ima vina i po Dalmaciji, ali naravno nisu to neke velike količine. Znači mi, naš 6 vinara u promet je pustilo nekakvih 10-15 tisuća boca, nisu to ogromne količine, tako da ne možemo ni pokriti cijelo nekako tržište Dalmacije ili znači određeni lokali, određeni restorani drže naša vina. Znači ne samo osobno moja, nego iz udruga proizvođača. Ima nas od Kvarnera pa do Dubrovnika. Kraljevina je nekada bila vodeća sorta zelinskih vinograda i omiljeno piće starih Zagrepčana. Ljudi još imaju malo predrasude i smatraju da to vino samo za gemišt, kiseliš vino. Međutim, evo, mi smo danas pokazali da to ne mora uvijek biti tako.
da kraljevina evo kvalitetom se uzdiže, a i opravdava naziv koju često i nazivaju kraljicom Prigorja. Službeno znači je opravdala taj naziv s obzirom da evo jedna je od rijetkih sorta koja se očuvala na našim područjima i prebrodila je dolaskom svjetski poznatih sorata. Simboličnom otvaranju prve boce kraljevine prisustvovao je uz ostale i župan Stjepan Kožić. Proizvodnjom, preradom, a onda i plasmanom vina u zadnje vrijeme ipak koriste i mladi ljudi, ljudi koji su obrazovani. Oni će sigurno dati dobru kvalitetu, a kvaliteta je nešto što je bitno za održati proizvod na tržištu. Ja se nadam da će evo kraljevine biti i na europskom tržištu, na tržištu preko 500 milijuna ljudi i da ćemo i dalje to razvijati uz druge sorte na prostoru naše županije. Inače, kraljevina zelina jedna je od 13 robnih marki Zagrebačke županije kojima se čuva proizvodnja koja je nekada bila. Kako bi se promoviralo vinarstvo Zaprešićkog kraja i time potaknuo dolazak turista, udruga Eko Turistiko i turistička zajednica Savsko-Sutlanska dolina i Brigi organizirali su tradicionalnu manifestaciju Vino u brdovečkoj čaši. Mi smo željeli da Zaprešićka regija, ovaj ruralni dio oko Zaprešića uz rijeku Sutu i Savu, dokaže i pokaže da postoje vina iz ovoga kraja koja su fina, koja su kvalitetna, koja mogu dobiti medalju zlatnu, srebrnu i mogu se ravnopravno takmičiti sa drugim vinima iz područja Zagrebačke županije. U sklopu 10. obljetnice ove vinske manifestacije održan je i okrugli stol na temu Mladi u vinarstvu. Tema je bila vrlo zanimljiva i možemo reći da smo pobudili interes mladih, a to je bio i cilj da se osnaže mladi vinari u njihovoj odluci da se bave vinarstvom i da prije svega ostanu živjeti na svojim gospodarstvima, na svojim narodnom području, odnosno našoj županiji, kao isključivo vinari, ili da se dopunski bave vinarstvom, na taj način osiguravaju sebi bolji životni standard. U školskoj dvorani osnovne škole u Brdovcu okupili su se brojni vinari iz tog kraja, kao i gosti iz Slovenije i otoka Hvara. Inače, želja zaprešićkih vinara je i osnivanje vlastite vinske ceste. U tom pravcu smo već daleko odmakli, udruga Trilikum iz grada Zaprešića i naše turistička zajednica i naše udruge iz ove ruralnog dijela oko Zaprešića su u fazi također već pred završetkom projekta vinske ceste koju i naš župan Stjepan Kožić pozdravio i zaželio nam da druge godine se pojavimo sa zahtjevom da nam županija odobri da zovemo vinska cesta Zaprešićkog kraja. Predstavile su se i brojna obiteljsko-poljoprivredna gospodarstva, kulturno-umjetnička društva, ali i brojni biciklisti i rekreativci koji su u Brdovec stigli u sklopu europskog projekta Ride and Bike. U minutama koje slijede doznajte kako je prošlo međužupanijsko natjecanje Crvenog križa, te tko će predstavljati Zagrebačku županiju na državnoj smotri kazališnih amatera. Gradsko društvo Crvenog križa Dugo Selo bilo je domaćin novogodišnjeg 8. međužupanijskog natjecanja mladeži Hrvatskog Crvenog križa. Natjecanje se odvijalo u dvije kategorije. Kategorija podmlatka koja obuhvaća učenike osnovnih škola i kategorija mladih koja obuhvaća učenike od 14 do 18 godina, dakle srednju školu. Natjecalo se ukupno 13 ekipa podmlatka i mladeži iz Zagrebačke i Sisačko-moslavačke županije, a svoje znanje prvo su morali pokazati pismeno. O međunarodnom pokretu Crvenog križa i Crvenog polumjeseca, svoja znanja iz povijesti Hrvatskog Crvenog križa i djelatnosti Hrvatskog Crvenog križa, znanje iz međunarodnog humanitarnog prava, prava čovjeka i prava djeteta. Nakon toga je uslijedilo pokazivanje znanja i vještina u pružanju prve pomoći. Ekipe imaju 3 ozlijeđena na svakoj situaciji, podmladak ima 2 situacije sa 3 ozlijeđena, a mladež ima 1 reanimaciju i 3 ozlijeđena. Mladež znači na reanimaciji mora raditi pravilan postupak reanimacije, znači od dolaska provjera sigurnosti, zvanja hitne pomoći i sam postupak reanimacije. Na situacijama se ocjenjuju znači ozljede
kako jesu, znači treba ih sanirati po pravilima struke i to se ocjenjuje, znači od pristupa samog saniranja, sterilnosti, sve ono što je bitno za pružanje prve pomoći. Na državno natjecanje u Knin idući mjesec odlaze u kategoriji podmlatka učenici osnovne škole Braće Radić iz Ivanić grada, a među ekipama mladeži pobjeda je pripala gimnaziji Sisak. Stručno povjerenstvo smotre kazališnih amatera Zagrebačke županije odlučilo je da će našu županiju na državnoj smotri predstavljati Zelinsko amatersko kazalište Zamka s predstavom Audicija i baletni studio Jastrebarsko sa svojim čarobnim dječjim kutkom. Vidjela sam zapravo puno talentiranih grupa, puno talentiranih mladih ljudi, što me strašno razveselilo, i puno talentiranih starijih ljudi, što me još više razveselilo. To su dakle ljudi koji već jako dugo rade i koji su zapravo kao da su rođeni na pozornici. Tako da mislim da što se tiče raznolikosti, ono, od mladosti do ono baš starije generacije, da se ne moramo bojati za budućnost amaterizma ovog kraja. Domaćinstvo je i ove godine pripalo ogranku Seljačke sloge iz Buševca, na čijoj su pozornici glumci amateri u dva dana prikazali 11 predstava. Bilo je svega. Za mlade, od onoga, znači za tinejdžere, prva predstava, malo ozbiljnijih komedija, evo, za svako po nešto. Nadam se da smo bili zadnji puta dobri domaćini, pa smo radi toga dobili ovaj puta, pa vjerujem da će i naši prijatelji glumci iz drugih kazališnih skupina uživati u Buševcu i dobro se zabaviti svi zajedno. Pokrovitelj 19. smotre kazališnih amatera bila je Zagrebačka županija, na čijem je području amaterizam i više nego razvijen, a to pokazuje i brojnost društava, njih 160. Svake godine, unatoč teškoj situaciji, se nešto povećavaju sredstva za sufinanciranje rada tih društava i mogu reći da oni opravdavaju postojanje i opravdavaju ta sredstva jer okupljaju kako mladi naraštaj, tako i one starije, da se ne zaboravi tradicija, da se ne zaboravi ono lijepo što mi imamo u Hrvatskoj, odnosno u Zagrebačkoj županiji. Državna smotra kazališnih amatera je već idućeg mjeseca u Pazinu i Vodicama. Gledali ste još jednu kroniku Zagrebačke županije. Vidimo se ponovno za tjedan dana. Doviđenja.